Dobro jutro, lijep pozdrav svima, poseban pozdrav i gospodine Paljak. Malo ćemo se rijeđe nadalje viđati s obzirom da ste izabrani na novu funkciju. Čestitam na njoj, znači funkcija državnog tajnika, i molim vas da se sjetite koji puta problema u školstvu na koje sam ukazivao s ove govornice. Pazite samo da ne zalazite u neke čudne klubove, da vas ne odvuku. Predsjedniče, imam dva pitanja, tako da Izvolite. Molim vrijeme. Jedno je, nažalost, ponovo povezano s bolnicom koja izgleda nepresušan izvor afera i nepravilnosti. Trenutno je u izradi procjena ugroženosti od požara za grad Varaždin. To je temeljni dokument iz kojeg proizlaze tehničke i organizacijske mjere koje se provode kako bi se opasnost od nastajanja širenja požara smanjila na najmanju moguću mjeru. A procjena pritom diktira i ustroj vatrogasne djelatnosti. Među ostalim, u tom dokumentu gospodarski subjekti na području grada dužni su navesti kojim opasnim tvarima barataju i u kojim količinama. Opća bolnica izgleda da lažira podatke. Osjetili su potrebu izjasniti se samo o tekućem kisiku u količini 5 tona, to vam je ono kaj vidite kod zgrade kirurgije, a dužni su navesti sve opasne tvari i pogotovo bi kao županijska ustanova trebali biti primjer drugima. Ako se zna da svaki štacun, trgovina s bojama, trgovački obrti se prisiljavaju da moraju prijaviti vrstu i količinu opasnih tvari, onda je ludost da bolnica taji da imaju primjerice 150.000 litara podzemnog skladištenog lož ulja, da imaju, u stvari, znači skrivaju da imaju acetilen, skrivaju da imaju klor, nisu ni prijavili primjerice dušikov oksid koji je jako opasan oksidans i u slučaju požara izaziva strašnu eksploziju, a ne smije se gasiti niti vodu, što je jedna specifičnost. Dakle, hoću reći, imaju puno opasnih tvari koje su izostale u toj procjeni. Vidjeli smo nedavno eksploziju u Libanonu. Ja sumnjam da vam se igra s opasnim tvarima i da priželjkujete takvu neku katastrofu. Stoga tražim reviziju procjene ugroženosti od požara, da se bolnica precizno i točno izjasni o tvarima i količinama, da se utvrdi tko je kriv za te lažne podatke koje su navedeni u nacrtu procjene ugroženosti od požara. Možda je sad ovo promaklo nadležnim inspektorima jer su oni privremeno regrutirani da glume inspektore civilne zaštite i da mjere razmak po svadbama koliko je udaljen mladenac od mladenke. Ali evo, upozoravam, ozbiljna stvar. Vidjeli smo u nedjelju opet žrtve u domu kod Omiša. Požari su redovna pojava, nažalost, i trebali bi, u stvari ne bi smjeli zanemarivati ovakve mjere zaštite od požara, pogotovo ne u ovom opsegu gdje je moguća i ogromna katastrofa, nažalost. Drugo pitanje vezano je uz 12. točku dnevnog reda. U izvješću o provedbi programa zaštite zraka i ublažavanju klimatskih promjena stoji da je u interesu županije smanjiti zagađenje nastalo u prometu. Svjedočimo svaki dan povećanom prometu, tam kroz Račinec su kolone 3 km svako jutro. Ljudi mi se žale iz Vidovca, ovaj donji pravac, da je oštećen kolnik, loša sanacija nakon aglomeracije, da im se tresu kuće pod kamionskim prijevozom i ukratko pitanje je što se radi sa obilaznicama u kojem su stanju ti projekti, da li uopće možemo očekivati nešto od toga, znači ta zaobilaznica Varaždin-slovenska granica i Varaždin-Ivanec. U ovom izvješću stoji podaci MUP-a da je 1995. broj automobila bio 30.000, a 2019. porasao je na 96.000, što je više nego trostruko. Tako da bilo bi vrijeme konačno da se to nešto malo pomakne sa mrtve točke. Evo, hvala. Hvala. Sljedeći, Krešimir Horvat. Poštovani predsjedniče, poštovani župane sa suradnicima, kolegice i kolege. Ja imam jedno pitanje za župana. Svjedoci smo fantastičnog uspjeha